gledatelji, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za vijesti Vinkovačke televizije. Napravili smo maksimalno što smo mogli. Stavili smo i jednu i drugu stranu za stol da se korektno i na kvalitetan način dogovore, izjavio je danas ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina komentirajući sporazum o utvrđivanju modela izračuna otkupne cijene mlijeka po kojem će cijena biti 2,43 kune po kilogramu, a koji je sinoć potpisao dio udruga proizvođača mlijeka. No da je učinjeno maksimalno, ne slažu se proizvođači mlijeka koji su i danas izašli na cestu. Bili su na svojim punktovima i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Oko 40 proizvođača mlijeka s područja općine Lovas i grada Iloka izašlo je na cestu kod Šarengrada u znak potpore svojim pregovaračima u Zagrebu, ali i kako bi podignuli svoj glas protiv najavljenog obračuna otkupne cijene mlijeka. Jadni smo mi koji moramo izlaziti na cestu i tražiti neku normalnu cijenu mlijeka. Želio bih ovom prilikom da kažem ministru da nismo izašli stranački. Ja sam član SDP-a, izašao sam, nema veze što je član SDP-a, ja od nečega moram živjeti. U okviru projekta prekogranične suradnje Mađarske i Hrvatske realiziranih kroz EU fondove je i projekt revitalizacije starog korita rijeke Vuke kod Laslova. Ovaj projekt iz programa IPA vrijedan 2,62 milijuna eura, od čega Europska unija sufinancira 85%, a opsežni radovi izvešće se i u Mađarskoj. Ono što je odrađeno u Hrvatskoj kod mjesta Ada danas su obišli i predstavnici sedme sile koji su svjedočili i poribljavanju kao jednom od završnih koraka u projektu. Ribiči su spremni, planiraju skora natjecanja jer i prije ovog poribljavanja na ovom mjestu bilo ribe. Hrvatske su vode prilagodile da ćemo moći ostaviti nivo vode da bude uvijek nemalo skroz jednak. Znači tu neće biti ispod 2-3 metra dubina, neće biti manja dubina jer imaju kako na ulazu tako i na izlazu imaju napravljene brane. A ako bude i viši vodostaj nek što se tiče brana, tu ćemo još umetnuti žičane ograde da riba ne bi mogla otići, da voda može, ali da riba ne može izaći. Prethodno smo razminirali 200 tisuća kvadrata na ovome području, uložili dodatno 2 milijuna kuna, izmuljili smo gotovo 400 tisuća kubnih metara nataloženog otpada i stvorili akumulaciju od 500 tisuća kubnih metara. 32 hektara vodene površine revitalizirane i meandar dužine 4,3 km. Rijeke Vuke je opet u svojoj izvornoj funkciji. O neškodljivom zbrinjavanju domaćih životinja na području Vukovarsko-srijemske županije razgovaralo se u Upravnom odjelu za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvoj. Cilj je zbrinuti uginule domaće životinje prema zakonom propisanim mjerama. Županija će takvu akciju provesti u ožujku i to će biti na neki način test za sve. Akcijom će se nastojati uključiti i jedinice lokalne samouprave te uspostaviti jedan oblik komunikacije svih sudionika u postupku. To će konkretno značiti da će svi oni koji imaju uginulu domaću životinju u svome gospodarstvu, neovisno o tome jesu li OPG ili su tvrtka, na određen broj telefona mogu dojaviti. Ovlašteno tijelo će doći najkasnije u roku 24 sata tu životinju uzeti. Iz sporta nogometaši Cibalije danas su otputovali u Koprivnicu, tamo ih sutra očekuju utakmice protiv Slavena Belupa. Riječ je o proljetnoj premijeri Hrvatske nogometne lige na kojoj će nebesko-plavi biti oslabljeni neigranjem Radotića, Rugaševića i Prgometa. No, unatoč tomu, vinkovačke redove nije napustio optimizam koji se ne temelji samo na uspješnoj tradiciji koja kaže da Cibalija u Koprivnici nije izgubila tri posljednje utakmice. Pa mislim da smo se dobro spremili što se tiče fizičkog dijela priprema, možda su nam malo par utakmica falilo još da bi dojam bio bolji, ali sutra utakmica otvorena, mislim da imamo što za pokazati ovo proljeće. Dobro smo pripremljeni, tako nadam se da možemo izvući povoljan rezultat. I još samo kratko vremenu, ušli smo u razdoblje toplijeg vremena, pa nam prognostičari i za sutra najavljuju pretežno sunčano s dnevnom temperaturom do čak 18 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima. Ostanite i nadalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.